zamičuju iza ćoškova, iako znaju da nigdje stići neće. Njihovo korijenje je na ovoj obali. Ne sumnjajući u moć retorike, oni su dželati sami sebi, umnožavajući se na malom prostoru. Braća su, a jedan drugome hladne ruke u stomak zavlače. U njihovom jeziku nema vatre, a u mozgu im mrtva voda. Zato svoj lik ne gledaju u vodi. Opet su govorili o mojim talentima i nudili mi mjesto gorile u hotelu. U 20. sam vjerovao da ću promijeniti svijet. U 30. sam htio promijeniti našu malu naciju. U 40. sam kanio postati nacionalni ideolog. Danas znam da nisam uspio sebe promijeniti, prevladati grubost seljačkog porijekla, preosjetljivost, svadljivost, nesigurnost. Ostalo mi je da tumačim sopstvenu nemoć i nemoć mog bratstva. Tumačiti to neizgrađeno, ljudsko, smrtno, to odveć ljudsko, to odveć smrtno.